Među nogometnim klubovima koji su ove zime pojačali svoj sastav nalazi se svakako Vinogorac iz Brodskog Vinogorja koji je angažirao 6 novih igrača te su svi oni igrali u višem rangu natjecanja. Da će zeleni ovog proljeća biti jači i bolji nego prvo dijelo prvenstva, pokazali su i rezultati u pripremnim utakmicama. Pogotovo oni rezultati protiv hrvatskih trećoligaša Oriolika s kojim je odigano 4-4, dok su Svačić i Starog Slatnika pobjedili s 2-1. Bilo je i poraza, prvo sa 4-1 od Cibinske Mladosti i sa 6-2 od drugoligaša Marsonije. Još su pobjede izborene protiv Bonka iz Bebrine sa 6-2 i posljednja na gostovanju kod Brska u Buku s 2-1. Na svim tim utakmicama trener i igrač Vinogorca Mario Čubel nije imao sve igrače. Najviše su nedostajali oni koji su ove zime stigli u Brodsko Vinogorje i to Matej Gačić, Josip Padrić i Toni Mrvelj, te Mateo Škorić i Stjepan Kruljac. Pa tako je, kažem, Škorić nadam se da se nije nešto previše zlijedio, dobio udarac u to koljeno koji je operirao, ali mislim da nije ništa ozbiljno. Što se tiče Kruljca, još je neizvjesno, vidjet ćemo šta je s Tomahilom, Tetivom i sa Mrveljom. A što se tiče ovih Brazilaca, stupio sam kontakt sa svojim nekim prijateljima s kojima sam zajedno igrao tu prvu ligu i ne znam, ti dečki su se stvarno pokazali, pa čak i za rangove više, ali evo vidjet ćemo i pokušat ćemo sve da ih mi ostavimo s nama u klubu. Dosta novih igrača, dosta velikih imena kojih mi znamo u našem gradu. Očekujemo i prvo mjesto i ulazak u veći rang, borimo se za to, tako da pokušat ćemo sve od sebe da i ti igrači koji su nam došli da se osjećamo kao ekipa i da ganjamo to prvo mjesto. Tako da pokušamo da sve od sebe i vjerovat da će to biti dobro. Puno se trenira stvarno, Čubel vodi samo treninge, nekad dva put dnevno, nekad kako stigne. S pripremama su nogometaši Vinogorca krenuli prilično rano i to 15. siječnja, dok su do sada odigrali 6 kontrolnih utakmica. U kadru trener i igrač Mario Čubel ima 23 igrača, dok su ove zime iz kluba otišli David Radman, Antonio Olujević i Ivan Krijan, a zbog poslovnih obaveza do ljeta neće biti ni prvog vratara Željka Konrada. Dobar dio trenažnog procesa nogometaše Vinogorca, osim na svom terenu u Brodskom Vinogorju, odrađuju i na umjetnoj travi pomoćnog igališta na stadionu Uza Savu, na kojem su igrali sve domaće prijateljske utakmice. Tu radimo koliko možemo 2-3 puta tjedno, odrađujemo te tehničko-taktičke stvari na ovom terenu, jer kažem stvarno u blatu mislim da se ne može ništa raditi, pogotovo je kiše, snijeg, zadnjih 2 tjedna je bilo, ovo nam odlično posluži. Kažem, evo mi igramo takav nogomet, kažem od presinga, od onaj presing na izgubljenu loptu i reakcije i svašta nešto, ali kažem ovo je malo drugačije se igra, ovo je mladež, kad odemo u goste negdje, ne znam nijak gdje vruć teren, neće baš pokazati svu svoju kvalitetu. Prema tome, uz dolaske Mateja Gačića i Josipa Padrića i Slavonca Vukovlje, iz istog kluba stigao je i vratar Josip Čujić koji će u nastavku sezone zamijeniti Željka Konrada. Po prvi puta u klubskoj povijesti Vinogorac će imati i Brazilca, i to veznog Luana Samana, koji se na nekoliko utakmica pokazao kao kvalitetno rješenje. Zajedno s njim došao je i drugi Brazilac, napadač Pedro Henrique, ali on je proslijeđen Slobodnici. Iz višeg ranga natjecanja dolaze još 2 igrača, i to Toni Mrvelj koji je bio u Maldincu iz Gornje Vrbe i Antonio Svrzlić kojem je posljednji klub bila Marsonija. S obzirom da je momčad iz Brodskog Vinogorja jedina 2 poraza u prvom dijelu prvenstva doživjela od 2 konkurenta i 2 vodeće momčadi u borbi za naslov, Omladinca i Starog Topolja i Slavonca iz Gunjavaca i Drežnika, uprava kluba odlučila je pojačati momčad kako bi osvojili naslov i plasirali se u viši rang. Nažalost je Matina se ozlijedio, još ne znamo koliko će mu trebati oporavak. Padrić će nam naravno biti velika pomoć. I stvarno gledamo sebe, pokušavamo dići to samopouzdanje i želimo se dići taj veći rang i pokazati svima i u Brodu i u okolici da možemo podnijeti te velike ekipe i pobjeđivati. A uglavnom mi mlađi igrači koji pokušavamo uz njega, koje u nas vuče, gura nas, potiče nas, tako da pokušavamo stvarno koliko on daje za nas, mi za njega, trenira se stalno. Naravno da je želja ulazak u viši rang, ali evo kažem, kako je bilo i prošle godine, tako i ove stvari neizvjesno. Ja ću reći da će biti neizvjesno stvarno do tog kraja sa Topoljem, da ćemo možda odlučivati kao s Varošom u drugoj županijskoj. Gunavci su tu, nema tu šta, ne možemo nikoga, ma svi su dobri, ne možemo to kažem. Mi smo odvojili te 3 ekipe gore, ali ovi u sredini imaju šta za reći. Da kažem, samo ti sabici koji su više raspolagali sa svojim domaćim dečkima, ne znam nija šta, ovi ostali svi, znači stvarno to je sve al pari tu.
U svojoj posljednjoj pretljesko-pripremnoj utakmici nogometaši Vinogorca sutra će na umjetnoj travi pomoćnog igališta na stadionu u Zasavu igrati protiv Slavonca iz Nove Kapele. Nakon toga slijedi period osvježavanja ekipe uoči početka nastavka prvenstva i teškog gostovanja u Slavonskom Šamcu kod Graničara, koje je planirano za 11. ili 12. ožujak, kada bi trebao početi drugi dio sezone.